Građani Hrvatske sutra će na referendum. Treći puta svojom voljom izravno će utjecati na kreiranje državne politike. Ovoga puta tema je ustavno definiranje braka kao zajednice muškarca i žene. Protiv ili za, sutra će o tome odlučivati ukupno 3.780.725 prijavljenih punoljetnih birača. Na području Brodsko-posavske županije u tu će svrhu biti otvoreno točno 270 glasačkih mjesta. Biračka mjesta su ista, osim u gradu Slavonskom Brodu, gdje se pristupilo otvaranju još 6 dodatnih biračkih mjesta. Razlog, biračka mjesta gdje su imali preko 1000 i nešto birača, da se olakša rad povjerenstvima, se odlučilo da se dodatnih 6 otvori. Referendum će nadzirati 26 općinskih i 2 gradska povjerenstva. Građani koji nemaju važeću osobnu iskaznicu ili nisu upisani u izvatke iz popisa birača moći će glasovati na dan održavanja državnog referenduma uz predočenje potvrde za glasovanje. Potvrde izdaju uredi državne uprave u županijama i gradovima, a mogu se zatražiti čak i na dan održavanja referenduma. Pojavit će se i na referendumu i birači, odnosno glasači, koji su se privremeno ispisali sa svog redovnog biračkog mjesta, pa imamo dvojnu situaciju. Imamo građane koji su, znajući da 1. prosinca neće biti na mjestu svog prebivališta, nego negdje drugdje, pa su se ispisali i privremeno upisali u nekom drugom gradu. Ti su upisani na popisu C, a imamo i još jednu kategoriju građana koji ne znaju gdje će biti 1. prosinca, ali znaju da neće biti u mjestu prebivališta. Takvi građani su dobili žutu potvrdu, takozvanu žutu potvrdu, i oni s tom potvrdom mogu na bilo kojem mjestu u Republici Hrvatskoj pristupiti i obaviti građansku dužnost. Promatranje će obavljati dvije registrirane udruge, Pokretač inicijative U ime obitelji i udruga Promatrač. Procedura je slična onoj izbornoj, uz jednu bitnu razliku. Zakon o referendumu ne poznaje pojam izborne šutnje, dakle nema ograničenja vezano za promidžbu. Ona se može provoditi i dan uoči i na sam dan referenduma, uz jedno ograničenje da se to ne čini neposredno pred glasačkim mjestom, jer bi se to tumačilo kao pokušaj utjecaja na volju glasača. Građanima koji posljednjih dana imaju prigodu čuti na stotine teza zašto za ili zašto protiv, sutra ostaje presuditi za jednu ili drugu stranu. Izlaznost na referendum i u konačnici rezultati dat će odgovore o opravdanosti referenduma, raspoloženju pa i volji hrvatskih građana. Većina će, kako je to i demokratski, presuditi. No kako tvrde brojne udruge i pojedinci, u slučaju ovog referenduma većina odlučuje za manjinu.